Koliko puta smo se posljednjih godinu dana osjećali usamljeno i izgubljeno? Koliko puta smo se poželjeli vratiti sa kodnevnici koju smo imali prije pandemije? Život tinejdžera nije lak, ali pandemija nam to nimalo ne olakšava. Da li smo uistinu, nakon svega što se dogodilo, spremni vratiti se tom nekom normalnom životu? Strah, tjeskoba, bespomoćnost i frustracija samo su neki od osjećaja sa kojima se svakodnevno susrećemo, a mnogi od nas nisu sigurni kako se nositi sa njima. Pandemija koronavirusa je u potpunosti promijenila živote svih nas. Međutim, mi smo odlučile da rješenje ovog problema pronađemo u aplikaciji Hey Life. Aplikacijom Hey Life želimo omogućiti svim tinejdžerima da jednako rade na svom fizičkom i mentalnom zdravlju. Kroz seminare, treninge i meditaciju imat će priliku da se izgrade u društvenije i stabilnije ličnosti. Također, aplikacija bi ukazivala na bitnost redovitog sna, a uz to korisnik bi svakog jutra dobivao motivirajuće poruke. Aplikacija je prvenstveno namijenjena svim korisnicima od 13 do 20 godina. Smatramo da je problem ove ciljne grupe ozbiljan, te se želimo vrijedno posvijeti rješavanju istog kako ne bismo duži niz godina osjetili posljedice. Kao takozvana generacija mobitela, svi mi sate i sate provodimo na našim uređajima. A zašto to vrijeme ne bismo utrošili nešto što nam uistinu koristi? Ovo naravno nije sve. Mi ćemo vrijedno nastaviti raditi u unapređenju naše aplikacije u vremenu koje nam predstoji. Za dalje informacije možete nas pratiti na našim društvenim mrežama, Facebooku i Instagramu, te web stranici.